Djeca iseljenika u Hrvatsku kao task force dolaze od 92. pomagati. Lani su brali sol u Stonu, ove godine freziraju polentu, antički murter, i uče materinji jezik roditelja. Malo teško, zato cijelu godinu ne pričamo hrvatski, ona, dođemo ovdje, ne trebamo stalno pričati, ono malo teže, ali svaki dan ide malo bolje. Karla i Iris djeca su sarajevskih Hrvata koji žive u Amsterdamu. Dio su skupine koja uređuje pristup antičkoj vili i nekoć jednoj od najvažnijih liburnskih luka. Druga pak skupina čisti liburnske zidine na brdu iznad. To su tek početne aktivnosti, ali vizija je da se oko cijelog brda Gradine napravi šetnica i edukativno rekreacijska staza. Bogata povijesna baština murtera, nastanjenog još od prapovijesti, dojmila je i Milana, čiji su roditelji prije 40 godina iz Imotskoga u potragu za boljim životom otišli down under. Hrvatska je naš narod, su uvijek veseo, dobar narod, tvorno narod. I kad dođeš ovdje, vidiš da život je, trebaš raditi teško, nešto praviti za sam sebe, ba isto trebaš pogledat di si ti i to izdrža utra tebe, da možeš reći, a evo, ovo je život. Mladi iseljenici plaćaju put do Lijepe naše. Ostalo je briga Hrvatske matice iseljenika uz pomoć općine Murter Kornati. Za dio programa se i sami pobrinu. Priređuju svako večer partije, znači svako večer jedna druga zemlja ima partiju, predstavlja sebe, a mi kao Hrvatska matica iseljenika im pružamo još i tečaj hrvatskog jezika, dramsku radionicu i internet radionicu. Eco Heritage Task Force završava 1. rujna, a onda će svi put dalekoga doma s bogatim naramkom dojmova.